Prije 4 godine bio sam nosilac liste SDA na izborima u Novom Gradu. Nakon što smo pobijedili, znao sam da je pred nama puno posla. Građanima smo ponudili izborni program Pokrenimo Novi Grad zajedno, a načelnik Semir Efendić ga je uspješno realizirao. Tokom protekle 4 godine Novi Grad je napredovao svakim danom i sada postaje moderan, atraktivan i dinamičan dio Sarajeva. Odlučan i sposoban načelnik, u snažnu podršku općinskog vijeća, u narednom će mandatu raditi još mnogo projekata korisnih za sve naše sugrađane.